Evo pjesmi koju je po drugi puta pisao Marko Babić, Vukovar, 27.3.2022. godine. Marko, veliko hvala za ovu pjesmu. Pozdrav tebi, Marko, tvojoj porodici, pozdrav mojim kolegama izvorne muzike, narodne muzike, bilo koje muzike, muzika liječi sve. Bolje nek penicilin injekcije. Pozdrav za moje kolege, za moje jarane sa Facebooka, prijatelje. Pozdrav diljem svijeta i išćem od dragog gospodara, stvoritelja neba i zemlje, svakom dobro zdravlje, mir, ljubav, slobodu, slogu. Pozdrav za narod cijeli. Evo pjesme je srca je grodi, o Hasanu koji fino godi, o Hasanu koji fino godi. To je čovjek poznat, to je svima, svi ga zovu prvavi Olena je. Od malena svijet je učio širom svijeta ljude veselio. Žice su more svoga zlata, umjetnik je pravi tata mata. Umjetnik je pravi tata mata je. Na pamet mi pade ovih dana da napišem pjesmu za Hasana. Na pamet mi pade ovih dana da napišem pjesmu za Hasana je. Izvorno je pjesmi vjeran bio što je grupa svirkom ispratio. Izvorno mi je pjesmi vjeran bio što je grupa svirkom ispratio. Još se ne dani u stare dane, još gudalom po žicama mane. Još se ne dani u stare dane, još gudalom po žicama mane. Živane viole do Hasane, kroz pjesmu te pozdravljam jarane. Kroz pjesmu te pozdravljam jarane.
zvuci tvoje violine stare vrijede zlata i velike pare. Zvuci tvoje violine stare vredi para i zlata i velike pare. Zvuci tvoje violine stare vrijede zlata i velike pare. Ti si doktor izvog ne muzike, Bog ti je dao umjetničke ruke. Izvornu si podigo do neba, preto bom se pokloniti treba. Izvornu si podigo do neba, preto bom se pokloniti treba. Pozdrav svima od Marka Babića, a posebno za Hasana Prljanovića. A posebno za Hasana Prljanovića. I pozdrav Marko Babiću i tebi i svim ljudima dobre volje. Pozdrav.